Grindelwald leži u srcu Bernskih Alpa, u dolini koju su polako oblikovali drevni ledenjaci, a sada je zaštićena vrhovima koji definiraju njezinu prirodnu granicu. S livada, sjeverna strana Aigera je uvijek prisutna, mirna prisutnost koja vodi pogled. Dolina se spušta kroz šume, bistre potoke i staze koje povezuju raštrkane voćnjake sa stazama koje se penju na više terene. Ovdje sam krajolik diktira zadatke i ritmove. I tako se postavlja neizbježno pitanje: kako se zajednica organizira kada planina određuje tempo za svaki korak? Zemlja oblikovana ledom Grindelwald leži na širokom otvoru između Bernskih Alpa, drevnog kanala oblikovanog silama koje su djelovale milijunima godina, a sada okruženog planinama koje definiraju njegove konture. Dolina ima oblik duge udubine, poduprte kamenim formacijama gdje prevladavaju svijetle nijanse vapnenca i trake sivog kamena. Na jugu se uzdiže Aiger, čija je sjeverna strana impozantan zid koji dominira pogledom. Nedaleko se nalaze Wetterhorn i Schreckhorn, dva vrha koja se uzdižu iznad 3000 metara i čija impozantna prisutnost oblikuje prirodne granice područja. Njihova prisutnost utječe na cirkulaciju zraka, smjer vodotoka i način na koji su prostori raspoređeni gdje se ljudski život može ukorijeniti. Ništa od ovog krajolika nije nastalo preko noći. Oblik doline rezultat je kombiniranog djelovanja drevnih ledenjaka, upornih potoka i stalne erozije stijene. U davna vremena, ogromne ledene ploče spuštale su se s visina, povlačeći fragmente planina i ostavljajući za sobom nakupine koje se sada prepoznaju kao morene i stepenaste površine. Kad se led povukao, ostale su blage udubine, uglačane padine i riječna korita, koja su i danas usmjeravala tok vode. Ledenjaci Oberer i Unterer Grindelwald, iako manji nego u prošlosti, ostaju vidljivi dokaz ovog dugog procesa. Iz njihovih ledenih masa nastaju rijeke Lütschine i Schwarze Lütschine, koje teku kroz dolinu prije nego što se spoje u blizini Zweilütschinena. Njihove vode napaja otopljena voda koja se spušta s nadmorske visine od gotovo 3000 metara, prelazeći livade, šume i stjenovita područja prije nego što krenu prema Interlakenu. Od davnina su njihove obale služile kao vodiči za mapiranje ruta i označavanje podjela zemljišta, jer svaki dio korita utječe na plodnost okolnog područja i raspodjelu vlage. U nižim dijelovima doline između 900 i 1200 metara nadmorske visine tlo je mekše, što pogoduje prostranim livadama. Kako se penjete, nagib se strmi i krajolik se mijenja. Pojavljuju se guste šume jele, ariša i bora, što pomaže u stabilizaciji tla na obroncima. Iznad 2000 metara vegetacija postaje rijetka i otporna, prilagođena oštrijoj klimi. Alpsko grmlje tamo uspijeva, zajedno s malim cvijećem koje niče među stijenama i biljkama koje koriste kratka razdoblja topline za rast. Svaka visinska zona stvara posebno okruženje, rezultat procesa prilagodbe koji traje stoljećima. Životinjski svijet slijedi sličan obrazac. Svisci kopaju jazbine na pašnjacima i odmah reagiraju na bilo koji zvuk. Planinske koze i divokoze kreću se strmim padinama koje bi drugima bile neprohodne. Još više, suri orlovi koriste uzlazne struje kako bi prešli velike udaljenosti uz malo napora. U šumovitim područjima pojavljuju se lisice, divlje svinje i jeleni, pronalazeći utočište u gustoj vegetaciji. Ptice poput velikih sjenica i alpskih zeba upotpunjuju sustav koji ovisi o topografiji kako bi održao ravnotežu. Bernski masiv također otkriva svoju prošlost kroz sastav svojih stijena. Prevladavaju vapnenac, škriljac i pješčenjak, materijali koji pokazuju slojeve naborane pritiskom koji je formirao Alpe. Na nekim mjestima ugrađeni fosili podsjećaju nas da je ovo područje bilo prekriveno morima prije milijuna godina. Klanci i provalije odražavaju kombinirani rad unutarnjih kretanja zemlje i stalne erozije, stvarajući krajolik raznolikih tekstura gdje svaki kutak čuva tragove davnih vremena.
Alpsko naselje. Lekcija kamena i drva. Kako se padina spušta, samo selo prati taj pokret, kao da je svaka zgrada naučila prilagoditi se prirodnom ritmu terena. Njegov raspored ne slijedi nametnuti plan, već sporu prilagodbu, rođenu od generacija koje su naučile čitati planinu. Kuće ne prekidaju konture. One se oslanjaju na čvrste točke koje je ostavila zemlja i prate njezine krivulje bez forsiranja ravnih linija. Rast naselja slijedio je drevne putove, koje su koristile obitelji i pastiri, a to sjećanje opstaje i u sadašnjem rasporedu. Nastambe su grupirane tamo gdje nagib dopušta, tvoreći male skupine koje se spuštaju prema središtu, gotovo poput stepenica koje je planina sugerirala tijekom vremena. Alpska arhitektura definira karakter mjesta. Svaka kuća izgrađena je na kamenom postamentu koji podupire težinu i djeluje kao zaštita od vlage. Na toj bazi uzdižu se masivni drveni zidovi sastavljeni korištenjem naslijeđenih tehnika. Vanjski dio otkriva starost svake zgrade. Tamniji tonovi pripadaju starijim kućama, dok svjetlije boje ukazuju na novije obnove. Tradicionalna ulja i tretmani omogućili su ovim strukturama da izdrže stoljeća bez gubitka stabilnosti. Krovovi slijede dizajn tipičan za dolinu. Široki, kosi i protežu se na rubovima kako bi zaštitili galerije i spriječili nakupljanje vode. U mnogim kućama grede su izložene, noseći tragove urezane alatima iz drugog doba. Karakteristična značajka je odsutnost čavala. Stolari su koristili drvene spojeve koji su zahtijevali apsolutnu preciznost. U najstarijim zgradama još se mogu vidjeti ugravirani brojevi, koji su se koristili za identifikaciju svakog dijela tijekom gradnje. Balkoni upotpunjuju ovaj arhitektonski jezik. Izrađeni od jele ili ariša, zadržavaju ograde s geometrijskim figurama i dizajnom tipičnim za to područje. Iako se danas čine kao dekorativni detalji, izvorno su služili za sušenje bilja ili pohranu predmeta tijekom toplijih mjeseci. S vremenom su obitelji dodavale cvijeće i male ukrase koji su pružali vizualni kontinuitet bez nametanja jednoličnosti. Orijentacija kuća slijedi tradicionalne principe. Mnoge fasade okrenute su prema istoku ili jugu kako bi se maksimizirala sunčeva svjetlost, dok mali prozori uravnotežuju svjetlinu s čvrstoćom strukture. Grupe stanova povezane su popločanim stazama koje se slijevaju u središnji prostor gdje se nalaze društvene usluge. Ovaj naizgled spontani raspored odgovara nagibu zemljišta, prirodnoj odvodnji i potrebi za lakim pristupom seoskim cestama. Na rubu naselja farme zauzimaju otvorenije površine. Povezane su uskim stazama i drvenim mostovima koji prelaze potoke. Ove zgrade kombiniraju stambene prostore i štale unutar jedne građevine, odvojene debelim zidovima koji izoliraju i zadržavaju toplinu. Ova vrsta gradnje bila je uobičajena u vremenima kada su materijali bili rijetki, a klima zahtijevala učinkovita rješenja. Isti kameni temelji, drvene konstrukcije i široki krovovi pojavljuju se u šupama i štalama koje su podržavale poljoprivredne radove. Raspored grada izbjegava krute mreže. Ulice prate konture planine, mijenjajući širinu i smjer kako teren dopušta. Neke zadržavaju kameno popločavanje koje podsjeća na njihovu prošlu upotrebu za stoku, dok se druge šire i formiraju male trgove s radionicama, trgovinama i mjestima za sastanke. U višim područjima prirodne terase omogućuju izgradnju kuća s panoramskim pogledom na dolinu. Odatle se krovovi spuštaju prema dolje prema središtu, stvarajući niz razina koje prate nagib. U središnjem dijelu sela nalaze se javne zgrade jednostavnih linija. Crkva je poznata po svom svjetlom kamenom tornju i šiljastom krovu, vidljivom s raznih točaka u dolini. Oko njega su raspoređene stare škole, komunalne kuće i skladišta, čije je drvo potamnilo od vremena. Kontinuitet materijala i odsutnost oštrih kontrasta stvaraju sklad koji ne proizlazi iz strogih pravila, već iz običaja koji se ponavljaju tijekom vremena. Od farmi do vlakova. Promjena koja je transformirala Grindelwald. Prije nego što je postao dolina kakvu danas poznajemo, Grindelwald je započeo kao niz sporih, gotovo nesigurnih dolazaka,
koji su postupno oblikovali malo naselje bez ikakvih unaprijed utvrđenih planova ili definiranih struktura. Nastajao je korak po korak, gradile su ga obitelji koje su na tim padinama pronašle plodno tlo i mjesta za uzgoj usjeva i sklonište za životinje. Najraniji srednjovjekovni dokumenti spominju skupine iz Lützenthala koje su se naselile u blizini rijeka, krčile područja u šumama i gradile jednostavna skloništa na kamenim blokovima. Ove rane kuće služile su više kao osnovna zaštita nego kao stalni domovi, rezultat praktičnih odluka vođenih neposrednim mogućnostima okoline. Poljoprivredna aktivnost organizirana je od temelja male parcele zemlje, životinje koje su davale mlijeko, meso i radnu snagu, te praktično znanje koje se kontinuirano prenosilo. Na taj je način, između 13. i 14. stoljeća, dolina počela dobivati stabilniji oblik. Svaka je obitelj obrađivala vlastitu parcelu zemlje, a stočarstvo je počelo diktirati velik dio gospodarskog ritma. Sir proizveden na farmama postao je prepoznatljiv proizvod, usavršavan iz generacije u generaciju i danas čuvajući bit tih ranih metoda. Rast se odvijao laganim tempom, kao da je planina promatrala svaki ljudski napredak prije nego što je dopustila naseljavanje. Drvo iz šuma i kamen s padina pružali su materijale za izgradnju robusnijih domova, izgradnju mostova preko potoka i izradu alata sposobnih izdržati alpsku klimu. Zajednica je prosperirala kroz suradnju. Susjedi su surađivali na sadnji, popravku štala ili prijevozu robe. Društvene razlike bile su minimalne. Većina je dijelila način života temeljen na ručnom radu, samodostatnosti i onome što je neposredna okolina mogla pružiti. Do sredine 15. stoljeća Grindelwald se već pojavljivao u dokumentima kantona Bern. Postojala je mala administrativna struktura koja je regulirala pašnjake, sazivala sastanke zajednice i definirala mjere zaštite od požara i klizišta. Kapele i tjedna tržnica postale su mjesta susreta koja su pomagala u organizaciji svakodnevnog života. Svaki zapis, svaki dogovor između obitelji davao je dosljednost naselju bez promjene njegovog agrarnog karaktera. Duboko transformiranje dogodilo se tek mnogo stoljeća kasnije. Europa je počela okretati pogled prema Alpama, privučena vrhovima koji su se činili nepristupačnima i krajolicima koji su spajali izazov i fascinaciju. Britanski i njemački planinari putovali su u ovu regiju kako bi promatrali planine koje su za njih bile gotovo mitske. Eiger i Wetterhorn počeli su se spominjati iza dna doline, a lokalno stanovništvo, naviknuto od djetinjstva na kretanje među izbočinama i strmim stazama, počeli su voditi došljake. To je otvorilo put koji će zauvijek promijeniti lokalno gospodarstvo, alpski turizam. S prvim putnicima došle su i nove mogućnosti. Neke su obitelji prilagodile sobe za prijem posjetitelja, nudeći jednostavne obroke, odmor i priče o planinama. Do kraja 19. stoljeća Grindelwald je već bio popularno odredište za planinare. Godine 1893. započeli su radovi na onome što će označiti prekretnicu, željeznici koja je povezivala dolinu s Interlakenom. Ono što je prije uključivalo sate hodanja, postalo je izravna ruta, a s njom se protok ljudi, robe i materijala znatno povećao. 3 godine kasnije, 1896, započela je izgradnja najambicioznijeg projekta u regiji, Jungfraubachna, vlaka koji probija tunel kroz masiv kako bi stigao do stanice na velikoj nadmorskoj visini. Linija, otvarana u fazama, promijenila je način na koji je svijet gledao na Alpe i postavila Grindelwald u središte švicarskog turizma. Nije samo privlačila posjetitelje, već je predstavljala i početak ere u kojoj je dolina bila povezana sa širim mrežama razmjene i komunikacije. Početkom 20. stoljeća prevladala je jedinstvena ravnoteža. Starije obitelji nastavile su se usredotočivati na poljoprivredu i stočarstvo, dok su mlađe generacije pronalazile posao u hotelima, radionicama ili na samoj izgradnji željeznice. Godišnji kalendar kombinirao je ruralna godišnja doba s turističkim razdobljima, omogućujući objema sferama da koegzistiraju bez da jedna istisne drugu. Poznavanje zemlje ostalo je bitno, korisno za poljoprivredu, a i za vođenje onih koje su privlačile planine. Život isprepleten s radom.
U svakodnevnom životu zajednice, rutina se odvija poput tihe tapiserije gdje svaki zadatak pronalazi svoje mjesto i podržava sljedeći. Svaka obitelj organizira svoje vrijeme oko posla koji zahtijeva dosljednost, brigu i izravnu vezu sa zemljom. Ništa se ne događa izolirano. Svaka radnja ispunjava funkciju koja održava zajednički život u pokretu. Poljoprivreda postavlja dobar dio tog ritma. Parcele se obrađuju alatima koje ruke poznaju generacijama, prilagođavajući svaki pokret terenu koji mijenja nagib bez upozorenja i zahtijeva stalnu pažnju. Usjevi se raspoređuju prema korisnosti svake trake, osiguravajući da nijedan prostor ne ostane bez svrhe. Stočarstvo upotpunjuje ovo tkivo koje održava dolinu. Štale smještene na rubu sela zahtijevaju stalnu pažnju. Obitelji hrane, čiste i provjeravaju životinje slijedeći rutinu koja je ostala gotovo nepromijenjena desetljećima. Proizvodnja mliječnih proizvoda čuva naslijeđene tehnike koje održavaju njezin obrtnički karakter. Precizno izmjerene procese, gdje su iskustvo i vrijeme jednako neophodni kao i alati. Svaki korak se izvršava redoslijedom koji odražava kontinuitet zanata naučenog kroz iskustvo, a ne iz priručnika. Kretanje unutar doline prirodno je integrirano u ove aktivnosti. Rute se prilagođavaju obliku terena, zahtijevajući korištenje malih vozila, ručnih kolica ili pažljivo uravnoteženih tereta za prijevoz alata, proizvoda ili predmeta koje su izradili obrtnici. Ništa se ne kreće bez svrhe. Svako putovanje povezuje domove s proizvodnim mjestima i mjestima gdje se razmjenjuje roba. Ovo stalno dolaženje i odlaženje stvara mrežu koja povezuje pojedinačni rad s cjelokupnim funkcioniranjem sela. Održavanje cesta i staza još je jedan bitan zadatak. Rute koje vode do poljoprivrednih područja ili poslovnih prostora zahtijevaju često održavanje. Rastreseno kamenje, istrošeni rubovi ili pješačke staze koje zahtijevaju pojačanje, zahtijevaju hitnu intervenciju. Ovi popravci ne padaju na jednu osobu. Provode se suradnjom susjeda koji doprinose vremenom, alatima i potrebnom stručnošću. Svaka prilagodba održava prolaz sigurnim i pokazuje vrijednost svakodnevne suradnje. Lokalna trgovina doprinosi ovoj mreži obrta koja održava dolinu. Pekarnice, mesnice i radionice funkcioniraju poput malih dijelova koji hrane svakodnevni život. Pekarnice posvećuju sate mjesenju i pečenju proizvoda koji zahtijevaju strpljenje. Mesnice se oslanjaju na lokalnu stoku, prerađujući hranu koja je osnovna namirnica na stolu. Obrtnici rade s drvom, metalom ili vlaknima kako bi stvorili korisne predmete, izrađene tehnikama koje su opstale jer i dalje služe svojoj svrsi. Tjedna tržnica okuplja proizvođače iz različitih sektora i postaje mjesto susreta gdje se razmjenjuju svježa hrana, pribor i rukotvorine. Razgovori između prodavača i susjeda temelje se na povjerenju i međusobnom razumijevanju. Svaka transakcija čuva prakse koje su dolini dale stabilnost. Obiteljski život isprepleten je s ovim aktivnostima, bez strogog odvajanja rada i učenja. Djeca promatraju, pomažu i sudjeluju prema svojim sposobnostima. Uče koristiti osnovne alate, organizirati materijale ili pomagati u jednostavnim poljoprivrednim zadacima. Prijenos znanja događa se prirodno, dok odrasli nastavljaju sa svojim dužnostima. Dakle, prakse koje održavaju dolinu prenose se s generacije na generaciju bez formalne upute. Suradnja među susjedima je stalna. Kada treba podići strukturu, premjestiti životinje ili ojačati zid, obitelji se brzo organiziraju. Nije potrebna službena najava. Svatko zna što može doprinijeti i kada to učiniti. Ovaj sustav međusobne podrške opstaje jer osigurava napredak rada i jača unutarnje veze. Suradnja se ne slavi riječima, izražava se kroz konkretne akcije. Puls tradicije. U gornjem dijelu doline, gdje se krajolik mijenja sa svakim godišnjim dobom, obiteljske tradicije i dalje djeluju kao nit koja povezuje zajednicu. Ništa nije nastalo kao svečani ritual. Svaka praksa proizašla je iz seoskog života i ostala je živa zahvaljujući kontinuitetu onih koji su je naslijedili. Među najstarijim proslavama je solsticij, okupljanje gdje stanovnici pale lomače, koje najavljuju početak novog godišnjeg ciklusa. Ne nastoji privući pozornost, već jednostavno okupiti one koji ovdje žive.
obitelji surađuju, organizirajući svaki detalj i tako potvrđujući svoju povezanost sa zemljom. Tijekom cijele godine župa koordinira druga jednostavna vjerska okupljanja koja održavaju tradicionalni kalendar i održavaju jedinstvo sela. Glazba zauzima posebno mjesto unutar ovih običaja. Alpski rog, simbol planinskog svijeta, odjekuje u proslavama i zajedničkim okupljanjima. Njegov zvuk zahtijeva savladavanje zraka i dugotrajno naukovanje, koje za mnoge počinje u mladosti. Uz njega opstaju i pjesme na bernskom dijalektu, koje se dijele na obiteljskim okupljanjima ili od strane grupa koje redovito vježbaju. Ove melodije evociraju seoske scene i sjećanja koja se prenose generacijama, postajući živi dijelovi kolektivnog pamćenja. Običaji dobrodošlice ostaju i definiraju karakter doline. Neke obitelji održavaju tradiciju nuđenja domaćih proizvoda onima koji dođu ili se nasele u zajednici, kruha, sireva ili jednostavnih jela pripremljenih s pažnjom. Ponekad se dodaju drvene figure, izrađene u malim obiteljskim radionicama, koje predstavljaju planinske životinje ili tradicionalne simbole. Ovi darovi izražavaju važnost koja se pridaje gostoprimstvu i međusobnom poštovanju. U ruralnim područjima nastavljaju se prakse vezane uz stočarstvo i poljoprivredne radove. Na početku ili kraju svake sezone nekoliko obitelji se nakratko okuplja kako bi blagoslovile alate, provjerile granice pašnjaka ili razmijenile robu. Ne traže velike ceremonije, jednostavno označavaju početak ili kraj ciklusa koji održava značajan dio lokalnog gospodarstva. Sudjelovanje u tim sastancima jača unutarnju organizaciju, jer svaka obitelj doprinosi svojim iskustvom i trudom. Očuvanje običaja odražava se i u tradicionalnim zanatima. Stolari sudjeluju u popravcima i adaptacijama koje osiguravaju da zgrade zadrže lokalni stil. Kovači izrađuju male komade koji se koriste u vratima, namještaju i priboru. Iako su neke radionice skromne, njihov kontinuitet jamči da predmeti održavaju identitet doline. Prijenos priča predstavlja još jedan oblik kulturne baštine. Mnoge obitelji čuvaju priče o precima, značajnim događajima ili epizodama u životu zajednice. Ove se priče dijele na obiteljskim okupljanjima ili susjedskim sastancima, a s vremenom su neke postale dio kolektivnog sjećanja. Lokalna škola uključuje fragmente ove usmene tradicije u svoje aktivnosti kako bi djeca učila o podrijetlu svoje zajednice i ulozi onih koji su je oblikovali. Imenovanje kuća duboko je ukorijenjen običaj koji ima duboko značenje. Mnogi domovi identificiraju se imenima koja se prenose generacijama, a ne brojevima. Neki aludiraju na okolni okoliš. Drugi obilježavaju bivše vlasnike ili obiteljske događaje. Iako kuće mijenjaju vlasnike, imena ostaju, služeći kao most između prošlosti i sadašnjosti. Dakle, svaki dom održava prepoznatljiv identitet unutar doline. Društveni događaji igraju značajnu ulogu u životu sela. Lokalne udruge organiziraju kulturne aktivnosti, obrtničke radionice i folklorne nastupe koji održavaju tradicije zajednice živima. Tradicionalna glazbena natjecanja, obrtnička okupljanja i školske izložbe ispunjavaju kalendar koji potiče sudjelovanje zajednice. Sportski klubovi, mnogi usmjereni na alpske discipline, omogućuju djeci da razvijaju vještine od rane dobi pod vodstvom iskusnih trenera. Dobrodošli putevi bez gubitka. Kako je dolina otvarala svoje putove prema vanjskom svijetu, dolazak posjetitelja neprimjetno se integrirao u svakodnevni život, ne zasjenjujući ono što je već postojalo. Danas se ovaj stalni protok održava uslugama koje su se oblikovale tijekom nekoliko desetljeća. Smještajni kapaciteti su razasuti po različitim područjima, od obiteljskih kuća prilagođenih za prijem putnika do prostranih objekata koji služe kao polazne točke za one koji žele istražiti regiju. Svaka zgrada pridržava se propisa koji određuju materijale, visine i lokaciju, osiguravajući da turistička infrastruktura ne zadire u područja namijenjena za seoski rad ili ne mijenja organizaciju teritorija. Oni koji dolaze traže staze, umjerene uspone i rute koje omogućuju pristup većim nadmorskim visinama putem žičara i vlakova dizajniranih za rad na zahtjevnim padinama. Planinarenje je jedna od najčešćih aktivnosti, a u tu svrhu postoji mreža označenih staza koje povezuju vidikovce, skloništa i ključne točke u cijeloj dolini.
Ove se rute održavaju stalnim inspekcijama, uključujući provjeru oznaka, čišćenje prometnih površina i prilagođavanje dijelova gdje nagib zahtijeva više pažnje. Cilj je da se putnici sigurno kreću bez ometanja područja namijenjenih za uzgoj ili ispašu. Alpski sportovi imaju specifično mjesto u dolini. Područja određena za ove aktivnosti odabiru se nakon tehničkih studija koje analiziraju nosivost, razinu rizika i pristup. Instalacija opreme i usluga slijedi protokole osmišljene kako bi se smanjio utjecaj na zemljište i izbjeglo zauzimanje područja bitnih za lokalnu zajednicu. Na taj način posjetitelji mogu uživati u sportskim aktivnostima bez pomjeranja ruralnih funkcija koje ostaju vitalne za život doline. Turistički prijevoz je pažljivo organiziran. Autobusi, vlakovi i žičare povezuju glavne točke interesa, dok privatna vozila imaju pristup parkiralištima osmišljenim kako bi se spriječile gužve i održavale unutarnje ceste čistim za poljoprivredne aktivnosti ili svakodnevne vožnje. Prometni propisi štite uske ceste koje služe proizvodnim funkcijama i ne bi izdržale gust promet bez propadanja. Ovo regulirano upravljanje prometom vozila omogućuje da različite namjene zemljišta koegzistiraju bez poteškoća. Suživot poljoprivrednog rada i turizma ovisi o praktičnim dogovorima. Obitelji koje obrađuju zemlju održavaju precizne granice oko svojih parcela i štala kako bi izbjegle smetnje. Diskretne ograde, informativne ploče i jasno označene pristupne točke vode posjetitelje bez ometanja kretanja i istovremeno čuvaju prostor koji poljoprivreda zahtijeva. Ove mjere nisu nastale kao odgovor na sukob, već kao dio sustava koji razumije da dvije različite aktivnosti mogu dijeliti isti teritorij ako se poštuju jednostavna i jasna pravila. Radi zaštite okoliša postoje politike koje reguliraju vrstu dopuštene gradnje i korištenje osjetljivih područja. Neke zone ne dopuštaju nove zgrade, dok druge dopuštaju samo građevine sa specifičnim karakteristikama. Kontrole se primjenjuju i na upravljanje otpadom koji stvaraju posjetitelji i lokalna poduzeća. Koriste se sustavi sortiranja i prikupljanja koji moraju ispunjavati definirane standarde i preispituju se prema potrebi. Očuvanje doline održava se i zahvaljujući običajima koje prenose obitelji stanovnika. Stanovnici uče odgovornim praksama korištenja zemljišta, održavanju staza, mudrom upravljanju resursima i zaštiti područja koja zahtijevaju stalnu pažnju. Ova učenja nisu kruta pravila, već navike koje mladi ljudi stječu od djetinjstva. Posjetitelji doline nesvjesno susreću se sa sustavom koji funkcionira jer je dio svakodnevnog života onih koji ovdje žive generacijama. Prisutnost turizma u lokalnom gospodarstvu vidljiva je u radnim mjestima koja stvara smještaj, prijevoz, specijalizirani vodiči, najam opreme i poslovi povezani s planinarskim aktivnostima čine sektor koji nadopunjuje poljoprivredu, stočarstvo i rukotvorine. Nijedna djelatnost ne zamjenjuje u potpunosti drugu. Svaka doprinosi prema godišnjem dobu i potrebama doline. Ova kombinacija obrta omogućuje gospodarstvu da ostane stabilno bez napuštanja svojih tradicionalnih temelja. Četirigodišnja doba za istu dolinu. Kako godina odmiče, dolina nameće tihi red koji nitko ne treba objašnjavati. Godišnja doba organiziraju život zajednice kroz vidljive promjene koje preuređuju rad i dnevne rutine. Svako razdoblje uvodi vlastiti puls, kao da zemlja prilagođava svoj ritam prema kalendaru koji je vodio generacije. Proljeće započinje ciklus fazom pripreme. Stanovnici pregledavaju polja, popravljaju ograde i dijele alate koji su pohranjeni. Tijekom tih dana tlo se ponovno otvara za prozračivanje i ravnanje, a označavaju se područja namijenjena za obrađivanje i ispašu. Više od početka novih zadataka, to je vrijeme za koordinaciju korištenja prostora i planiranje onoga što dolazi. Ljeto donosi intenzivnije aktivnosti. Označene staze dočekuju one koji putuju stazama, dok se obitelji usredotočuju na upravljanje stokom. Životinje se sele na više tlo, gdje skloništa služe kao utočišta i skladišta. Održavanje ovih prostora uključuje provjeru pristupnih točaka, osiguranje struktura i osiguravanje da utvrđene granice ostanu jasne. Istodobno, poljoprivredna aktivnost pomiče se prema postupnoj berbi proizvoda koji zahtijevaju organizirano skladištenje.
Svaka obitelj organizira svoj raspored prema dozrijevanju usjeva, stvarajući dosljedan slijed zadataka. Jesen donosi prijelaz koji reorganizira prioritete. Proizvodnja na polju se smanjuje i počinje konačna žetva. U štalama se sortiraju rezerve, organiziraju zalihe i popravlja habanje nakupljeno tijekom vršnih mjeseci. Seoske ceste zahtijevaju pažljivu pažnju jer moraju biti u prikladnom stanju za prolaz kola i servisnih vozila. Ovo razdoblje se također koristi za popravak ograda, podešavanje alata i ojačavanje konstrukcija koje se intenzivno koriste tijekom ljeta. Nadalje, zajednica koristi ovo vrijeme za pregled sporazuma o korištenju zemljišta i koordinaciju zajedničkih projekata koji će se provoditi kasnije. Zima donosi drugačiji ritam, više usmjeren na interijere radionica, štala i skladišta. Zadaci se reorganiziraju kako bi se dao prioritet održavanju, popravcima i upravljanju rezervama. Tijekom ove sezone zimski turizam dobiva na važnosti. Područja određena za specijalizirane sportove rade s obučenim osobljem i specifičnim rutama koje izbjegavaju ometanje prostora koje koristi lokalna zajednica. Stanovnici dio svog vremena posvećuju pregledu konstrukcija, osiguranju materijala i održavanju pristupnih točaka, dok dolina smanjuje vanjske aktivnosti. Ova faza kombinira unutarnje zadatke s akcijama zajednice koje omogućuju teritoriju da održi operativni kontinuitet čak i kada određena područja bilježe smanjenje korištenja. Prijelaz između godišnjih doba mijenja izgled doline bez potrebe za dugim opisima. Livade poprimaju nove konfiguracije, usjevi se preraspodjeljuju, a ispašne površine organiziraju se prema zahtjevima godišnjeg ciklusa. Svako godišnje doba doprinosi definiranim zadacima koji se besprijekorno integriraju bez narušavanja kontinuiteta godine. Proljeće otvara prostore, ljeto održava proizvodnju i mobilnost, jesen reorganizira ono što je akumulirano, a zima se usredotočuje na unutarnji rad. Nema naglih prekida između ovih razdoblja, već progresija koja održava funkcije doline u ravnoteži. Grindelwaldova sezonska struktura ne traži simbole ili dodatna tumačenja. Funkcionira kao praktičan mehanizam koji definira koji zadatak odgovara svakom dobu godine. Godišnja doba ne djeluju kao emocionalni okvir, već kao organizacijski sustav koji raspoređuje napore, postavlja prioritete i omogućuje dolini da funkcionira bez prekida. Ova pravilnost osigurala je kontinuitet teritorija i njegovu sposobnost primanja posjetitelja bez narušavanja njegove karakteristične ravnoteže. Dom kao središte svakodnevnog života. Iza drvenih pročelja koja karakteriziraju dolinu, domovi otkrivaju interijere organizirane oko svakodnevnog života. Kamini, smješteni u središnjim točkama, označavaju područje oko kojeg obitelj strukturira svoje dnevne aktivnosti. U blizini se nalaze prostrani stolovi i police koje organiziraju često korištene predmete. Kuhinje održavaju praktičan dizajn, s površinama dizajniranim za olakšavanje svakodnevnih zadataka i namještajem koji daje prioritet funkcionalnosti. To nisu prostori osmišljeni za razmetanje, već okruženja u kojima svaki element ispunjava određenu funkciju unutar domaćeg ritma. Priprema hrane zauzima temeljno mjesto u domu, jer organizira vrijeme i raspoređuje odgovornosti. Kruh, kobasice i pekmez zahtijevaju prethodno planiranje i slijed radnji koje svaka obitelj prilagođava svojim rutinama. Posao se planira smireno i izvodi precizno, što omogućuje da kulinarske metode ostanu dosljedne tijekom godina i da se nastave integrirati u svakodnevnu praksu. Međugeneracijski suživot je konstanta u ovim domovima. Organizacija kućanstva prilagođava se zajedničkim potrebama. Ostava, alati i dnevni zadaci upravljaju se prema praktičnim dogovorima koje svaka obitelj održava već dugo vremena. Nema krutih uloga. Odgovornosti se prilagođavaju ritmu dana i raspoloživosti svakog člana. Unutrašnjost održava izravnu vezu s obiteljskom poviješću. Stare fotografije, nekorišteni pribor za jelo i rezbareni komadi krase zidove kao svjedoci aktivnosti koje su obilježile povijest svakog doma. Oni ne funkcioniraju kao nedavni ukrasi, već kao predmeti sačuvani zbog svoje povijesne ili funkcionalne vrijednosti. Za one koji posjete dolinu,
Očito je da je svaki element dio domaćeg kontinuiteta koji ostaje živ. Unutarnji poslovi održavaju dosljednu strukturu. Čišćenje i organiziranje namještaja slijede rutinu koja se ponavlja tijekom cijele godine. Alati koji se koriste svakodnevno provjeravaju se, prilagođavaju ili zamjenjuju prema zahtjevima obiteljskih aktivnosti. Zajednički prostori se reorganiziraju kako bi se osiguralo da ih svatko može koristiti bez poteškoća. Ovo planiranje omogućuje svakom članu da ima definirane odgovornosti i da dom funkcionira kao sustav u kojem je svaka radnja povezana sa sljedećom. Prijenos domaćih običaja igra središnju ulogu unutar doma. Nije ograničen samo na kuhanje ili održavanje. Obuhvaća kako primati posjetitelje, organizirati okupljanja i čuvati obiteljske dokumente ili stare fotografije. Ove se prakse ne uče pisanim pravilima. Uče se promatranjem i sudjelovanjem u trenucima kada ih obitelj primjenjuje u praksi. Ovaj kontinuirani proces osigurava da svaka generacija usvoji navike koje održavaju unutarnji red. Na razini zajednice, život u dolini slijedi strukturu temeljenu na suradnji. Obitelji sudjeluju u aktivnostima koje jačaju društvenu koheziju. Djeca od malih nogu uče važnost pomaganja u jednostavnim zadacima, dok se odrasli izmjenjuju u dužnostima koje utječu na cjelokupno funkcioniranje naselja. Ne postoji formalna institucija koja usmjerava te aktivnosti. Održavaju ih običajni sporazumi koji desetljećima vode lokalni život. Gdje povijest živi. Na ovom teritoriju otisak odluka donesenih prije stoljeća i dalje utječe na svakodnevni život i upravo taj kontinuitet održava Grindelwaldov identitet. Naslijeđene prakse i organizacija zajednice oblikovale su model koji je ostao postojan tijekom vremena. Generacije koje su naseljavale dolinu očuvale su metode rada, domaće navike i obiteljsku dinamiku koja je omogućila gradu da funkcionira bez prekida, čak i dok su se postupno počele uključivati nove gospodarske aktivnosti. Nije bila nagla promjena. Svaka prilagodba integrirana je bez mijenjanja temelja koji karakteriziraju naselje. Taj kontinuitet je također vidljiv u načinu na koji je teritorij ostao organiziran. Trajna priroda tih drevnih odluka prepoznaje se u svakodnevnim elementima. Položaj kuća, orijentacija staza i podjela zemljišta slijede kriterije utvrđene kada je život ovisio o preciznom upravljanju poljoprivrednim prostorima i rutama koje su povezivale različite točke doline. Ti su obrasci ostali na snazi i s vremenom su se prilagodili novim potrebama bez promjene njihove početne logike. Okoliš je bitan element u ovom sustavu. Oblik doline, planine koje ograničavaju kretanje i staze koje povezuju pašnjake s naseljenim zonama određuju kako su zadaci raspoređeni tijekom godine. Ovi elementi ne služe samo kao vizualna kulisa. Oni utječu na mobilnost, korištenje zemljišta i lokaciju svake aktivnosti. Grindelwald se ne prilagođava samo krajoliku. Koristi ga kao alat koji definira dnevne rasporede, rute i prioritete. Budući razvoj doline upravlja se propisima koji nastoje očuvati koherentnost teritorija, dok zajednica održava prakse koje omogućuju kontinuitet obrta, običaja i metoda koje se prenose unutar obitelji. Kombinacija formalne uprave i tradicije stvara okvir koji održava unutarnju organizaciju bez odstupanja od svoje povijesti. Na kraju putovanja kroz ovu dolinu postaje jasno da Grindelwald ne blista samo svojim planinama, iznenađuje načinom na koji je svakodnevni život utkan u spokoj okoline. Ovdje se svaki dan odvija bez pompe, vođen gestama koje su opstale i nakon protoka vremena. Krajolik nije kulisa, već pratitelj koji vodi odluke i ritmove. Na ovom mjestu jednostavnost se pretvara u oblik mudrosti. Oni koji zastanu da promatraju, razumiju da još uvijek postoje područja gdje se ne traži harmonija, ona se jednostavno događa. U toj tišini Grindelwald otkriva svoju pravu snagu.